Biznis forum rasterećenjem privrede do novih radnih mjesta posvećen ekonomiji održan je danas u Neumu. Na forumu se razgovaralo o opterećenjima koja ograničavaju rast i razvoj privrede u Federaciji BiH sa fokusom na Hercegovačko-neretvanski kanton i opštinu Neum. Na forumu se razgovaralo i o inicijativama i aktivnostima koje se provode u svrhu ekonomskih reformi, programima i mjerama poticaja zapošljavanju i samozapošljavanju, posebno mladih, te prilikama i preprekama za pokretanje biznisa. Između ostalog, predstavljeni su i rezultati istraživanja dodjele budžetskih poticaja gospodarstvu u razdoblju 2012-2015. Godina, te inicijativa BH privrednika za plaćanje PDV-a državi po naplaćenim umjesto po izdanim računima. Institut za razvoj mladih KULT danas je, hajmo reći, opet spona između predstavnika institucija vlasti i samih privrednika, evo, u Hercegovačko-neretvanskom kantonu, odnosno u Neumu. Želimo u stvari kreirati prostor za diskusiju između ove dvije strane. Želimo odgovoriti na određena pitanja kao što su čime je to ograničena bosansko-hercegovačka privreda, kako prevazići ta ograničenja, koje su prepreke samom zapošljavanju mladih ljudi i zašto mladi ljudi teško pokreću vlastite biznise. Upravo su dakle to pitanja na koja želimo odgovoriti i biti povod susretu ove dvije strane. Moj prijedlog je jedan da se olakša čitav proces, da na primjer čitavo traženje papira za osnivanje firme, da to bude sve na jednom mjestu i da općenito da proces bude lakši i da to na više firmi bude. Biznis forum organizirao je Institut za razvoj mladih KULT pod visokim pokroviteljstvom predsjedatelja predsjedništva BiH Dragana Čovića u suradnji s Federalnim ministarstvom razvoja poduzetništva i obrta te općinom Neuma.